o stanju duha, ususret Božiću, o složenoj obnovi Zagrebačke katedrale, porukama iz Vatikana, iz Kaptola. U Novom danu razgovaramo s kanonikom prvostolnog Zagrebačkog Kaptola, monsinjorom Zlatkom Korenom. Dobro vam jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Pa da počnemo s katedralom. Dakle, duga je obnova i tako se i najavljivalo. Međutim, evo, pred svake blagdane pitamo kako ide sa skelama i, naravno, ulaz je još uvijek nemoguć za vjernike. Pa evo, katedrala je veliko gradilište. To veliko gradilište Zagrebačke katedrale su domislili i osmislili profesori iz Građevinskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. I ono što volim jako isticati, volio bi da svi jako ističu kako smo mi nakon onoga potresa ili čak malo prije onoga potresa od prije 140 godina morali poći negdje drugdje kako bismo tamo pronašli arhitekta koji će povesti obnovu katedrale. Mi sada nismo morali iz Zagreba ići nigdje, nego smo u Zagrebu pronašli stručnjake i ti naši stručnjaci su odmah nakon potresa, a danas je to rektor Zagrebačkog sveučilišta gospodin Stjepan Lakušić, zajedno sa svojim timom došli zagrebačkom nadbiskupu, tada kardinalu Josipu, i donijeli mu inicijativu što je sve potrebno učiniti kako bismo katedralu pripremili za neki potres. To je bilo nekoliko mjeseci nakon samog potresa i mi danas kada čitamo to što su oni napisali tada, dok se nisu napravile analize, dok se nije napravila snimka stanja, dok se nije prodrlo u dubinu zidova uz pomoć suvremenih aparata, vidimo da ono što su oni tada prepoznali, upravo je to potrebno raditi. Tako da bih evo osjetio jednu posebnu zahvalnost prema Građevinskom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu, prema svim njegovim djelatnicima, prema profesorima, a ovdje ću na poseban način spomenuti profesora Damira Lazarevića, koji je autor projekta konstruktivne obnove Zagrebačke katedrale i koji je napravio nekoliko modela. Mm. A ono što sam siguran da ti naši modeli su toliko jedinstveni da će se o njima učiti na brojnim građevinskim fakultetima diljem svijeta, jer je naša Zagrebačka katedrala u ovom gotičkom, to jest u neogotičkom slogu, napravljena blizu određenih epicentara ili potresnih žarišta. Dok ove katedrale u Beču, Regensburgu i Kelnu ne poznaju potres, tako da ojačanje katedrale će biti izvorni hrvatski model koji će otići u svijet. Jer već sada brojni revidenti na brojnim učilištima i međunarodni konzultanti i stručnjaci naših profesora izrekli su se vrlo pohvalno o varijantnim rješenjima i s divljenjem su prihvatili ona iznašašća koje su iznjedrili naši stručnjaci. Dakle, bit će konstrukcijski potpuno ojačana za iduće stoljeće. Ona neće morati, naravno, biti ušminkana do kraja da bi jednog dana vjernici ušli unutra. Vjerojatno će to biti omogućeno i skelama, ali sad to govorimo o godinama. Pa, teško je sada točno izreći kada će to kaže biti, ali struka je u tome puno opreznija nego mi koji ovako jednostavno govorimo. Naime, ljudi koji se nisu suočavali sa obnovom tako složenih objekata kao što je Zagrebačka katedrala, a radi nastanka ili povijesnih slijedova u kojima je nastala, ona ovakva kakvu mi danas vidimo i kakvu mi pamtimo, nije nastala odjednom. Ona je nastala u određenim povijesnim događanjima i onda ona ima tu jednu snažnu vertikalu svojih zvonika koji su vrlo komplicirani iz razloga što je donji dio zvonika do prve galerije toliko moćan i jak da ga nijedan potres ne može pomaknuti. Ali zato nastaje onaj gornji dio, onaj najljepši dio zvonika, ona kamena plastika, ona razigranost, znači kamena, zraka, svjetla, tame. E, taj dio je potrebno na poseban način učvrstiti, a i taj dio daje posebnu vizuru gradu Zagrebu i njegov prepoznatljivi štih. Cijeli niz godina bio je problem s ovim Dinamovim terenom ispod stadiona koji je u vlasništvu crkve. Tu je postignut, evo vidimo, kompromis između vlade, grada,
crkve i napravljena je zamjena tog zemljišta. Evo, zadovoljni su oni koji će imati jednog dana novi stadion. Crkva će graditi, dakle, bit će novih crkvi, hoće to biti svih 10 na zemljištu, planirali li se nekakvi projekti tu, u kojoj je to fazi? Pa to je jedna stvarnost u kojoj smo mi pred jednim velikim izazovom. Ja bih ovdje želio na poseban način pohvaliti, izreći divljenje vjernicima župa u kojima nema crkve i njihovim župnicima. Naprimjer, župa Blaženog Ivana Merca koja se nalazi na uglu Zagrebačke ulice i Zagrebačke avenije je jedan poseban prostor u kojemu se vjernici, bilo po kiši, bilo po suncu, bilo po hladnoći, bilo po vrućim danima, okupljaju na toj lokaciji na kojoj bi jednog dana trebala iznići njihova župna crkva. Divim se i župniku i vjernicima. Druga pak župa svetoga pape Ivana Pavla II. U Jelkovcu, tamo se vjernici okupljaju u neprikladnom prostoru atomskog skloništa. Treća župa Blaženog Alojzija Stepinca na Savici, tamo već godinama vjernici očekuju prostor u kojemu će se moći okupljati i problematično je. Za mene je izrazito problematično da grad Zagreb još nema crkvu najvećeg prijatelja Hrvatske, danas svetog pape Ivana Pavla II. I da nema crkvu Blaženog Alojzija Stepinca, koji su toliko zadužili i ovu našu stvarnost, makar to neki ne znaju do kraja iščitati. Tu bih želio nekako da možda krenemo od tih župnih zajednica, jer onda kad upoznamo te župne zajednice, njihov angažman, njihovo svjedočanstvo vjere, njihovu predanost i njihovu žrtvu, onda se nameće odgovor da ta naselja sigurno trebaju crkve kao i ona ostala naselja. Što će sve biti u sklopu crkve i pastoralnog centra na određenim lokacijama, o tome će sigurno se još dugo razmišljati i o tome će biti, znači, izazov je i urbanističko rješenje za određeni objekt i za određenu lokaciju. Ali u brojnim našim župnim centrima tu nije samo crkva kao bogoslužni prostor, ali jest vrhunac ili središte toga prostora crkva u kojoj se zajednica okuplja na Euharistiju. No tu su i popratni sadržaj kao i različite polivalentne dvorane. Tu su i prostori župnoga Caritasa. Mi smo na poseban način ponosni na angažman tolikih volontera u našim župnim Caritasima koji su tu na terenu i kadri su odmah prepoznati gdje je problem i još brže reagirati. Znači, za ova zemljišta koja su sad u vlasništvu crkve će se još razmatrati kad, gdje, što graditi. U svakom slučaju, sve su to zemljišta koje još moraju biti usko definirana. Neka čini mi se da su još negdje u traganju. Sva su ona sigurno zemljišta da bi na njima bila sagrađena župna crkva u župama koje već egzistiraju godinama, ali nemaju prostor u kojemu bi se mogli dostojno okupiti. Je li tu crkva bila popustljiv pregovarač, jer se govori da je ovo zemljište tržišno vrijednije? Crkvi je stalo i za nacionalni stadion i za dobro mladih. Na poseban način zahvalni smo našim nogometašima za njihovu promociju hrvatskog zajedništva i hrvatske stvarnosti i da su oni jedan prepoznatljivi znak i u domovini i po svijetu. Jer mi u crkvi govorimo o crkvi u Hrvata. Ne želimo crkvu samo stisnuti u granice Republike Hrvatske, nego ju prepoznajemo kao crkva u Hrvata. Ona živi i u Hrvatskoj, i u Bosni i Hercegovini. Živi tamo gdje se Euharistija slavi hrvatskim jezikom. A hrvatska nogometna reprezentacija je upravo ona koja pokazuje što je najbolje za hrvatsku stvarnost, a to je jedinstvo između Hrvatske, Bosne i Hercegovine, između domovine i dijaspore, između domovine i cijeloga svijeta, a baš su tako nekako poredani igrači. U susret Božiću, evo, svake godine
govorimo o blagdanu mira i nade i svake godine nam treba i mir i nada. Htjela sam se osvrnuti na proteklu godinu, onda se sjećam da svake godine kad razgovaramo prije Božića, mogla bi reći da je bila teška godina, jer nema godine bez teških događaja. Cijelu ovu godinu mi smo se dosta bavili s cijenama, sa inflacijom, sa opstankom. Evo, naslovnica Glasa Slavonije ima razgovor s nadbiskupom Hraničem koji kaže da su profit i novac postali nova božanstva. To materijalno, naravno bez njega ne možemo živjeti, ali ono ne mora nužno umanjiti radost Božića ako je, evo, skromnija košarica. Ali meni je najinteresantnije ova psihoza koja se stvara. Prvo se oblikuje nekakav ambijent kao da ni jednog trgovačkog centra neće biti nakon 25.12. Oni se naprosto svi ukidaju. Treba se pripremiti za neradne dane trgovina. Pa je sve potrebno, znači, učiniti. Onda drugo je, računa nam se ta košarica, pa se onda ona dijeli na A, B, C, D, F. Bakalar je skuplji. Tako. Pa se onda kaže što je gdje skuplje. A onda ćemo sada nakon, vjerojatno, nove godine, znači, zvati u različite emisije i u studija različite nutricioniste koji će reći na koji način ćemo se osloboditi, jel tako, viška. I onda ćemo biti opet u toj nekoj, na neki način, psihozi. Ma, rekao bih da je naš čovjek jako gostoljubiv. On se raduje kada može nekoga počastiti, nekoga obdariti. I sigurno da to okupljanje naših obitelji jest okupljanje i oko obiteljskog stola. Oko onog euharistijskog stola u našim crkvama, na euharistijskim slavljima, ali i u ljepoti zajedništva obiteljskog stola. I tu mi je na neki način uvijek potrebno istaknuti da je to što mi na neki način smo možda malo u napetosti kako to sve učiniti, jest uvijek jedan izazov da se oblikuje ta atmosfera od koje se živi i za koji se živi. A uvijek su lijepi ti trenuci koji nam na neki način osvjetle i obasjaju taj naš trenutak života, pa onda i neke svoje muke lakše nosimo, a i prepoznamo radosti da jedni druge imamo, da se jedni na druge možemo osloniti. U ove ekonomske situacije ne razumijem se puno, ali mi je jasna jedna situacija da je naglasak sigurno u profitu. E sad, kad bi se taj profit ulagao u otvaranje novih radnih mjesta, kad bi se ulagao u humanitarne projekte, kad bi se ulagao u pomoć onima koji su stvarno u velikoj potrebi iz razno raznih razloga, onda bih imao neko opravdanje za njega. Ali ako on služi samo zato da bi netko imao više nego što sada ima, a već ima puno, a da drugi ne bi imao ni ono što mu je nužno za život, onda smo u tom smislu u najmanju ruku neobazrivi. Ili smo vrlo uski, pa vidimo samo sebe, a čovjek kad vidi samo sebe, onda je tu ušao u neki prostor u kojemu ostaje bez čovjeka pokraj sebe. Dobro, ali ta era sebičnosti tumači se da raste posljednjih godina u smislu da se, evo, ljudi više koncentriraju na sebe, iako naravno ima i dobročinstva i dijeljenja, i to bi se trebalo poticati. Onda ima ljudi koji su jako ogorčeni, ojađeni politikom, aferama, koji žive na rubu od mjeseca do mjeseca, pa vide da se tu kradu milijuni i tako dalje. Iz vjerske perspektive, kako tu pronaći utjehu, ali ostati racionalan pa i kritičan? Kada bi svatko od nas se potrudio da onoliko koliko govori o negativnim temama ili koliko se trudi pronaći inspiraciju za negativne teme, da barem toliko govori o pozitivnim temama. A u nama svima ima toliko toga pozitivnog što, nažalost, nije tema naših razgovora i nije tema našeg razglašavanja. Neki incident koji će se, na primjer, dogoditi u nekoj školi, odjeknut će i o njemu će se govoriti danima. A toliko toga lijepog, kvalitetnog, dragocjenog događa se ovih dana u našim školama što niko nije prepoznao ni zabilježio.
Dok sam bio na župi, obično sam odlazio u te naše osnovne škole na božićne programe i božićne priredbe. Kada vi vidite koliko je to bogatstvo truda, znanja, odricanja i tih učitelja i te djece, koliko su to bogati i topli programi, koliko je tu različitih rukotvorina, koliko je tu iznašašća lijepih misli, koliko je to toplo i snažno, o tome se ne govori. Po meni je to slika jedne škole. Govorimo samo o onome što je promašeno. I ako se mi samo hranimo promašenim stvarima, onda ćemo na neki način doći do zaključka da je sve promašeno i da se ništa ne može. A najgora je moguća stvar ako kažem ništa se ne može, ništa se ne isplati, ne vrijedi ni početi, svi su takvi, pa što ćemo? Da, postoji tu i jedna poveznica, doista se piše više o negativnim stvarima. U redu je novinari, mediji, istraživački novinari prokazuju nepravilnosti, afere. Međutim, i ljudi više, da tako kažem, ljudi klikaju na takve vijesti u odnosu na neke male tople pozitivne priče. Pitaću vas, evo, jučer je bila vijest o strategiji demografskoj do idućih 10 godina. I sad, to je jako kompleksno, nije to samo stvar novca, iako je jako puno novca u igri i trebaju sudjelovati sva ministarstva i tako dalje, ali je bilo i pitanje tog društvenog optimizma koje je važno za demografiju, da se djeca rađaju. Kakvi smo po tom pitanju, kako nam je stanje duha? Da vidite, mi danas govorimo o nekom otkriću, o demografskom slomu Europe. U jeku pripreme za Nacionalni euharistijski kongres 1984. godine, tada sam već imao nešto godina, nadbiskup Franić, tada je to, on je bio splitski nadbiskup i metropolita, je u Zagrebačkoj katedrali na otvaranju proslave 13. stoljeća kršćanstva u Hrvata govorio tako lijepo i tako jasno o potrebi baš demografske obnove našega naroda. I on je vrlo slikovito opisao koliko bi naše obitelji za našu budućnost, da mi možemo preživjeti, rasti, razvijati se, da imamo i dovoljno učenika i da imamo onih koji će zarađivati mirovinu, onih kad odu u mirovinu, govorio o toj djeci. To recimo tada nije niko čuo, to je 1984. godina. Sjećate se dobro da je Anto Baković, pokojni svećenik, možda govorio na neki način koji nije bilo baš prihvatljivo svim stanovnicima, ali je govorio vrlo točno kad je iznosio podatke o stvarnosti života na našim prostorima. A rekao bih da je ovo zadnji trenutak da si mi to posvjestimo i da si posvjestimo koliko je važan život u obitelji, koliko je važno da budemo otvoreni životu i koliko je važno da čuvamo život. I to je da baš se zadrže ljudi trenutak u Hrvatskoj, budući da vidimo, što se tiče toga, egzodusu. Mi, ja mislim, smo sada u jednoj situaciji u kojoj će sigurno biti, i to me raduje, i to već vidim, i dosta i povrataka u Hrvatsku, jer se općenito klima u onim zemljama koje su izgledale spasonosno za naše prostore, a to se nekako upilo iz onog trenutka kada su se otvorile granice 70. godina, pa su mnogi naši ljudi pošli van, da se neke stvari mijenjaju. I prošlih dana mi je jedan gospodin lijepo rekao na moje pitanje, koji je iz župe u kojoj sam nedavno službovao otišao sa obitelji u Irsku, pa smo se sreli jer su došli za Božić, pa ih malo pitam kako ste se snašli. I on kaže, neću se ni hvaliti, neću se ni žaliti. Ali ću vam reći jedno. Zaboravio sam da u Hrvatskoj imam baku i to na kvadrat. I onda mi je protumačio koje su to prednosti što je baka ovdje u Hrvatskoj, a u Irskoj bake nemaju. I jako je to plastično i točno opisao. Naprimjer, kad oni supruga žele negdje izaći, oni u Irskoj moraju unajmiti nekoga ko će čuvati djecu.
i biti non stop na telefonu da bi vidjeli da li to čuvanje ide ili ne ide. U Hrvatskoj su ta djeca prenoćila, na primjer, kod bake. Proširena znači, obitelj je idealna tu za nešto, djecu. Znate, što čovjek ne vidi. A na koncu konca, većina tih ljudi ostavili su i određene kvadrate u Hrvatskoj koje žele koristiti onda kada dolaze u Hrvatsku, a i ti kvadrati imaju svoju cijenu, bez obzira što oni u njima ne žive. Osvrnula bi se na neke poruke iz Vatikana. Evo, papa koji u svom pontifikatu dakle, pomiče neke granice, izazvuje i velike diskusije. Nakon povijesne odluke da rimokatolički svećenici mogu obaviti blagoslov istospolnih parova, ovaj tjedan je pred kurijom govorio također i kritizirao je nefleksibilne ideologije. Konkretno, poručio je da to može spriječiti crkvu da vidi stvarnost i da krene naprijed, da se pomakne unatoč tome što znamo da postoje kanoni i ne može sad crkva imati nekakvu specijalnu revoluciju. Kako gledate na njegove poruke? Evo, gotovo da i unutar Vatikana ima kritičare koji su konzervativniji, ali postoji ova liberalna struja koja je oduševljena s papinim hrabrim porukama. Pa Papa Franjo dolazi iz jednog drugačijeg ambijenta, dolazi iz Argentine, ima evropske korijene, ima određene doživljaje i određena promišljanja. I izrazito je dobro kod svake njegove riječi stati i pokušati o njoj razmišljati. Nisu to ni brzoplete riječi, ponekad zvuče brzopleto, nisu to ni riječi nekakvih revolucionarnih promjena, nego su riječi aktualizacije Božje riječi u ovom današnjem trenutku. Meni je žao što mnogi koji su komentirali ovih dana ovo zadnje stajalište Svetoga Oca koje se tiče blagoslova ili rimske kurije, da kažemo malo šire, nisu ga iščitali do kraja. Ono je vrlo slojevito i ono iznosi različite nijanse i poglede i jasno govori o važnosti i ljepoti blagoslova. Blagoslov bi na poseban način u našem hrvatskom društvu trebao odzvoniti kao govor o dobru. Kada bismo mi na dobar način artikulirali svoj misao, kada bismo pokušali dobro čuti što nam drugi govori, onda bi komunikacija u našem društvu bila manje otrovana nego što je ona danas otrovana. Nego mi se čini da mi se začahurimo u nekakav stav i da nam je to zatvaranje u taj stav upravo nešto što mi doživljavamo tako da niti moramo čuti, niti moramo vidjeti, niti prepoznati, a kamoli razumjeti ili doživjeti onoga koji nam se obraća. Mislim da Sveti Otac donosi određene impulse koji svakoga od nas pozivaju na promišljanje. I ovo što je rekao ovih dana o ideologijama koje nanose određene poteškoće i probleme jer su začahurene pa onda stvarnosti izokreću, jest jedan isto tako snažan poticaj u kojemu bi baš trebalo razmišljati, a osobito za nas u našem hrvatskom društvu. Mi smo dobro shvatili da su zli sistemi i nacizam i fašizam, ali jednako tako još trebamo shvatiti da je to i komunizam. Komunizam ne znači antifašizam. Antifašizam je vrijednost, a komunizam je, kako je rekao sveti papa Ivan Pavao II, da su postojala tri zla prošloga vremena, i nacizam, i fašizam, i komunizam, kojima se hrabro suprotstavio blaženi Alojzije Stepinac. Tu smo mi pomalo zbunjeni i sve ove poteškoće koje kod nas nastaju, nastaju radi toga što se oblikuje ambijent koji se ne želi suočiti sa istinom
i koji neće prepoznati ono što je bilo problematično. To je polemična tema koja je zapravo se najviše razvila nakon tretiranja ZDS-a i toga što bi trebalo biti od znakovlja zabranjeno. Za kraj ću vas još pitati, evo, liturgijska slavlja, dakle, katedralu ćemo gledati izvana, međutim, imate niz misnih slavlja kao i polnočku. Hvala vam lijepa i na tom pitanju, kao i na ovom susretu ovdje. Evo, danas u subotu još je mogućnost za slavlje sakramenta ispovjedi, pomirenja ili pokore, a svi smo mi potrebni opraštanja i potrebni smo drugima nositi oproštenje. I to, evo, ujutro je bilo od 7 sati pa sve do 19 sati, a sutra će biti od 7 do 13 na Kaptolu 28 u bogoslužnom prostoru Blaženog Alojzija Stepinca. A mi se su sutra na Božić i na Svetoga Stjepana kao nedjeljom, to znači 7, 9, 10, 11, 30 i 18 sati. Malu polnočku na Badnjak predslavit će kardinal Josip, polnočku 24 sata nadbiskup Dražen, kao i dnevnu misu Božića na samu svetkovinu 25. prosinca. Koja je vaša poruka vjernicima? Evo, mi smo politički news kanal, u zagrijavanju smo za izbore, to nam je iduća tema. Vi mudro šutite s Kaptola kada je o tome riječ. Pa volio bih u svakom slučaju da otkrijemo u sebi duh djeteta i da smo se kadri diviti onome što zaslužuje divljenje. Ovih dana sam, evo, šetao s jednim mojim prijateljima i s njihovom djecom gradom i otkrio sam ponovo tu dimenziju kako se djeca znaju diviti, ali ne dive se bez veze. Dive se onome što je vrijedno divljenja. I kada bismo mi svi u sebi otkrili ovih božićnih dana duh divljenja, onaj dječji duh, onda bi to i naše srce i našu dušu i naše misli obuklo u jednu radost koju bismo bili kadri nositi jedni drugima. Važno je prepoznati u sebi i oko sebe ono što je dobro i tom dobru dati vjetar u leđa i tada nastaje novi svijet. Hvala vam, monsignor Koren, na ovom eseističkom poruci. Molim.